Što je mliječna alergija? Kada su ljudi alergični na mliječne proizvode, dobivaju alergije od bijelančevina u kravlje mlijeku i povremeno kozijeg mlijeka. Ove alergije su izrazito drugačije od alergije na laktozu, što neki nazivaju alergičnim na mlijeko. S netolerancijom na laktozu, ljudi ne podnose šećer u mlijeku, koji se naziva laktoza, jer nemaju odgovarajući probavni enzim laktazu da bi se nosili sa šećerima laktoze. Pokrenuto probavnim sustavom, tijelo može reagirati na brojne načine i obično sa značajnim poremećajem u želucu. S pravom alergijom na mlijeko, imunološki sustav tijela reagira kad je izložen proteinima kravljeg mlijeka. Oni s pravom alergijom na mliječne proizvode mogu imati različite simptome kada su izloženi bilo kakvim vrstama mliječnih proizvoda, uključujući i stvari dobivene iz mlijeka kao što je sirutka ili kazein. Mogu dobiti osip na koži, astmu, koprivnjaču i želučene smetnje u obliku povraćanja, proljeva ili zatvora. Neki će pretrpjeti anafilaktički šok nakon početnog izlaganja mliječnim proteinima, a to je medicinski hitno jer može oštetiti disanje do grlo buja. Istinska alergija na mliječne masti može značiti nošenje epinefrina koji se zove EpiPen u svim slučajevima ako se u prošlosti dogodio anafilaktički šok. Način liječenja alergije na mliječne proizvode je potpuno izbjegavanje bilo kojih proizvoda koji sadrže mliječne proizvode, a to može biti izazov. Čak i neki tragovi mogu izazvati alergije kod nekih ljudi, što znači da nekoliko osoba koje pate od alergija na mliječne proizvode moraju biti sigurne da hrana koju jedu ne može doći u dodir s bilo kojim mliječnim proizvodima. Osim toga, postoji mnogo stvari u namirnicama koje su dobivene od mliječnih proizvoda i one također moraju biti pažljivo izbjegavane. U osnovi Alergija na mlijeko znači pažljivo čitanje ambalaže i traženje proizvoda kao što su mliječna kiselina, sirutka, kazeinat, natrijev kazeinat, kazein i okus maslaca, kao i očigledni proizvodi poput mlijeka, vrhnja, maslaca i kve. Ljudi se ne smiju zavaravati s namirnicama koje se označavaju kao nemliječne jer one još uvijek mogu sadržavati pola posto mliječnih proizvoda. Umjesto toga, oznaka bez mlijeka može biti od pomoći. Također može biti važno osigurati da hrana nije obrađena ili stvorena u biljkama u kojima se koriste mliječni proizvodi jer elementi u tragovima na opremi mogu se prenijeti na hranu koja tehnički ne bi trebala imati mliječne proizvode u njoj. Neki ljudi zapravo prerastu alergiju na mliječne proizvode ali drugi ostaju jako alergični na mliječne proteine. Sigurno postoje problemi iz s izbjegavanjem mlijeka, budući da je to veliki izvor proteina, osobito u uzgojnim tijelima. Problem se može lako riješiti kada bebe koje se hrane hranom za bocu koriste sojnu formulu. Bebe koje su dojene mogu to učiniti sigurno, ali majke će možda morati jesti dijetu bez mliječnih proizvoda ako je dijete pokazalo alergiju na mliječne proizvode. Kod starije djece, bitno je da se nadomjesti kalci koji se prirodno nalazi u mlijeku. To se može dati u voćnim sokovima, a postoji i, i nekoliko povrća s visokom razinom kalcija. Djeca s ekstremnim oblicima ove alergije mogu također morati nositi identifikacijski pojas treba ih upozoriti da ne prihvaćaju hranu od drugih u okruženju kao što je škola, jer to može dovesti do teške bolesti, a svaka škola ili drugo mjesto koje brine o djetetu treba biti obaviješteno o alergiji i posljedicama laganog liječenja.